Hello everyone, my name is Anna Drozdowicz and I'm a philosopher. I work at Inland Norway University of Applied Sciences. And today I would like to talk to you about one recent form of AI technology, the so-called intelligent voice assistants. So in spoken linguistic interactions, voice as well as one's manner of speaking, the way one uses language, the way one speaks, often convey rich information, not only about speakers' emotional states and attitudes, for instance, how they feel about certain situation, what kind of emotions they might have, but also about their identity, including, for example, important information about their age or background. So there's a lot of information that audiences or hearers can sort of infer from hearing to speakers. Now, technologies that trade on these features of spoken communication are currently on the rise. And this brings me to the topic of the so-called intelligent voice assistants, or voice assistants for simplicity. So these kind of new voice and speech technologies, they often rely on artificial intelligence programs, such as large language models, and they are very typically developed with an aim to not only recognize and process human speech, but also in some interesting cases to imitate speech and voice production. And this is the kind of technology that I will be focusing on today. So so-called intelligent voice assistants such as Alexa or Siri, and some of you might be familiar with these technologies, with their applications, they have become quite popular commercial services that are available around the world. At the same time, these types of voice and speech technologies are also being developed to aid or supplement various forms of services in public sectors, for instance, in healthcare or education. So we see that nowadays, it is not only the case that we can have typical human-to-human interactions and conversations, but it is also possible, as we can see, to have a form of interaction with so-called voice intelligence, intelligent voice assistants. Here on the picture, we have a woman talking to or having a kind of interaction with Alexa. So the growing presence of these kinds of technologies in both private and public sectors raises a number of interesting philosophical questions, but also some specific ethical problems. And today I'm going to focus only on one issue that I think is interesting to consider in the context of this growing new technology, namely the fact that voice assistants are designed to imitate what might seem appealing conversational participants. And they are designed to engage, to make them engaging and make them such that humans would like to have conversations with them. And is there anything problematic about that? Is there anything problematic about having conversations with voice assistants? And if so, why? What could it be? So that is really the case. When we look at different types of programs and their applications, different specific technologies that are available, at least on the market, we see that there's quite a bit of focus and effort to make these voice assistants, such as Alexa, Siri, or other, sort of sound in an appealing way and make them such that people would want to have conversation with them. So the question I'm interested in is whether there is anything problematic about engaging in these kind of conversations and designing voice assistants in that way. And in order to approach this question, of course, there are very many ways one could try to address that question. I'm going to call it the imitation issue. I'm going to focus today on two ways to investigate that kind of issue. My first way to investigate it will be what I'm going to call the value question. And that is namely, what is valuable about typical human-to-human conversations? And can human-to-voice assistant interactions, those that I've just described, be valuable in a similar way? So that's one way to look at that question, the imitation issue. The second way to look at it is by considering what I'm going to call the illusion question. Is it problematic that human to voice assistant interactions are based on a form of illusion? Is there anything wrong with that? So that's going to be the two ways that I'm going to be focusing on today. So let me start with the first one. So what is valuable about typical human-to-human conversations? Well, there are many things that one can mention here.
Certainly, human-to-human conversations are valuable because they can provide, for example, information. They can provide, as we know from interactions with close ones, a form of support, both emotional and other forms of support, such as advice. In some cases, having a conversation can be a source of insight or understanding about a certain issue or about oneself or another person. In some cases, having a conversation with another human can just be pleasurable. So pleasure can be one of the valuable things that we might get out of conversations. In many cases, what we are going to get in conversations will be a form of recognition from an interlocutor that is directing their attention, that is focusing on interacting with us. And there's a sense in which these kinds of human-to-human conversations are, of course, a form of interpersonal contact. So that's one of the ways we can be together, is by having conversations with other people. Okay, so these are some of the things that make typical human-to-human conversations valuable, I think. There may be more things, but I think those are plausible candidates to consider. Now, what can we say about human-to-voice assistant interactions? Are they valuable to the same extent? And can they really sort of result in similar types of valuable things that human-to-human interactions can? Well, it seems like certainly we can learn quite a lot from human-to-voice assistant interactions. We can learn a lot from Alexa and Siri if we ask them a question. There's a sense in which in some cases we might even get a form of emotional support or perhaps a form of advice. If we are able to utilize information that we get from voice assistants, we might be able to achieve certain form of insight and understanding. That I think is quite plausible to consider. And in some cases, I think having this kind of interaction with an intelligent voice assistant can also be a source of pleasure. It can be relaxing. It can be a form of, doing something else or resetting. Now, the things that I think are a bit more difficult in the case of human-to-voice assistant interactions are recognition. So there's a sense in which what is missing in these kind of interactions is a form of mutuality. So we cannot really assume that voice assistants are sort of recognizing us, that they kind of can see us as a person, because that form of mutuality seems to be missing. We are not really dealing with a person. We're not, or that is one way to think about it. We're not dealing with someone who can give us recognition. Or similarly, one might argue that the kind of interpersonal contact that is kind of contact that is available in those kind of interactions is not really a typical form of interpersonal contact. So perhaps those last two things that we think are valuable for human-to-human conversations, the outcomes of human-to-human conversations, are not something that we can get out of interactions with voice assistants. So it seems that overall, we can get some of the value out of human-to-voice assistant interactions, but it is likely that not all of the things that we can get from human-to-human conversations can be available when we interact with voice assistants. So this is my provisional answer to the value question, which I think can be insightful to consider when we think about the kind of effort that is being put in designing voice assistants as appealing, interesting conversation participants. Now, the second question, the illusion question, let me consider that also very briefly. So is it problematic that human-to-voice assistant interactions are based on a form of illusion? Well, first we need to make a clarification. What is illusory about interacting with, let's say, Alexa or Siri with voice assistants? Well, it is not illusory that we are producing speech. It is not illusory that we are comprehending speech produced by voice assistant. It is also not illusory that we can get information. What seems to be illusory is the experience of there being a person or a speaker or a source that is intentionally communicating with us. That is illusory because there is no Alexa, there is no Siri that is behind the utterances that are being produced in these kinds of interactions. So that's what I mean by a form of illusion that these kinds of technologies involve. And I think that what is interesting is that the answer to the illusion question depends, among other things, on, well, what the illusion can give us, again, but also what is ultimately valuable. So it brings us again to the question of what we value more generally. And in philosophy, issues of value or value theories are very much discussed within ethics.
And one of the classic thought experiments is the so-called the experience machine thought experiment proposed by Robert Nozick against hedonist value theories. According to those theories, the only thing valuable, intrinsically valuable, valuable in itself, is pleasure or a form of well-being. And Nozick argued against that with his famous example. So I'm going to very briefly present you with that example. So this is the experience machine thought experiment. So imagine that I have a machine that I could plug you into for the rest of your life. This machine would give you experiences of whatever kind you thought most pleasant, most valuable, or enjoyable. For instance, you might be able to get all pleasure you want to get from writing a great novel, having a successful pop star career, or bringing about world peace. That's all you can achieve, and you can get all well-being and pleasure out of that. You would not know, however, that you were on the machine, and there's no worry about its breaking down or whatever. Would you plug yourself into it? And here people tend to have different intuitions. There's always a group of people who want to plug themselves into the experience machine, get all the pleasure, but sort of not know that they're in the machine for the rest of their lives. There's also a group of people who would answer no. And Nozick's answer is also no. And he thinks that the answer to the experience machine thought experiment is no, we would not want to be an experience machine because we value things that are other than pleasurable experience that we could get in it. For instance, truth and good relationships, real relationships. So truth is an important aspect here. So this is why the fact that the experience machine is premised on living in an illusion makes it problematic, according to Nozick. Okay, so let me conclude. So what I was interested in this talk is that voice assistants are currently designed in a way to imitate appealing conversational participants, to make us engage with them. Is there anything problematic about that? And I've called that the imitation issue. And I have tried to address that issue or discuss it by focusing on two questions. The value question: what is valuable about typical human-to-human conversations? And can we achieve these values when interacting with voice assistants? And my provisional answer has been that we can get at least some of the value out of human-to-voice assistant interactions, but probably not all of that, of those that we can get in human-to-human interactions. The second question that I've sort of used and considered to address this, the imitation issue, was if it's problematic that these kind of human-to-voice assistant interactions are based on a form of illusion, the illusion question. And I think that that is problematic, but only if we agree that we value truth and good relationships beyond good experience. So only if we sort of assume that we agree with a certain value theory about what is ultimately valuable in our life. And this is an interesting result, because focusing on thinking about these technologies brings us to consider very important and difficult questions, such as questions of what is ultimately valuable. So thank you for listening, and hope you enjoy the rest of the conference. Vam najavljujem našu sljedeću izlagačicu, profesoricu Silvanu Marić-Tokić sa Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, koja će govoriti na temu budućnost novinarskih žanrova u kontekstu promjena uvjetovanih razvojem umjetne inteligencije. Profesorice, izvolite. Prije svega lijep pozdrav organizatorima ove konferencije, vodstvu Sveučilišta u Mostaru, vodstvu Filozofskog fakulteta, studentima i gledateljima Sveučilišne televizije. Naša tema je vezana za novinarske žanrove i izmjene koje mogu nastati uvjetovane razvojem umjetne inteligencije. Već je The Guardian 2016. godine postavio pitanje može li umjetna inteligencija dobiti nagradu za Pulitzera. Mislim da ćemo odgovor na ovo pitanje još malo sačekati. Zašto navedena tema? Sve veći broj tekstova u novinarstvu je zapravo koji je generirala umjetna inteligencija. Na neki način dolazi do fuzije kompanija umjetne inteligencije i medija na način da mediji zapravo ustupaju tekstove svojih autora umjetnoj inteligenciji, a da zauzvrat dobivaju nekakve interne softvere, programe, osobne asistente koji generiraju tekstove. Teme kojima se najčešće koristi umjetna inteligencija kada su u pitanju mediji su teme iz sporta, biznisa, te teme koje se tiču vremenske prognoze. Prvi korisnici su bili Los Angeles Times, ProPublica, Associated Press, Reuters, danas imate New York Times, niz velikih medijskih kompanija
koji imaju mogućnost zapravo koristiti ove napredne programe umjetne inteligencije. Dvojbe koje se javljaju oko korištenja umjetne inteligencije u samom novinarstvu su transparentnost teksta, autorstvo, točnost, manipulacija i subjektivnost. I vjerovatno će se broj tih dvojbi iz dana u dan povećati. O ponašanju ljudskih karakteristika poznato je zapravo da strojevi koji su razvijeni od stranih ljudi nastoje oponašati ljudske karakteristike kao što su humor, kritičko mišljenje, ali to ne mogu proizvesti, zapravo emocije i kreativnost. Jedan od načina, zapravo nešto što uistinu žele oponašati, jest pisanje u novinarstvu. Ti načini pisanja i forme u novinarstvu se zovu novinarski žanrovi i oni bi na neki način zapravo i bili primjereni za ono što uponaša umjetna inteligencija, jer su po svojoj strukturi, obrascima, kompoziciji, oblicima na neki način zahvalni za umjetnu inteligenciju. Ovdje imate definiciju novinarskih žanrova, možete je pročitati, nećemo se zadržavati. Zatim načela klasifikacije. Ono što smo izdvojili su dominirajući postupci i na neki način što smo dodali, umjetna inteligencija može li zapravo biti novo načelo za klasifikaciju žanrova. Ovdje su navedeni, odnosno klasifikacija žanrova prema dominirajućim postupcima, samo da imate za pregled. Ključna hipoteza je da umjetna inteligencija može pomoću unosa osnovnih podataka generirati tekstove zahvaljujući obrascima i dominirajućim postupcima žanrova, istodobno zadovoljavajući minimalne profesionalne novinarske standarde glede točnosti, sadržaja, stila i strukture. Pomoćna hipoteze su da umjetna inteligencija u znatnoj mjeri uspješnije piše informativne žanrove od komentatorsko-analitičkih, narativnih i dijaloških žanrova. Umjetna inteligencija za sada ne može kod informativnih žanrova ispoštovati pravilo iznošenja isključivo činjenica bez stavova i moguće je osmisliti novu klasifikaciju žanrova zasnovana na načelu uspješne primjene umjetne inteligencije. U istraživanju će se koristiti metoda analize sadržaja teksta kojeg su pisali novinari i teksta kojeg je napisala umjetna inteligencija. Za studiju slučaja smo izabrali prvu utakmicu, odnosno prvo kolo Europske nogometne lige između Hrvatskog športskog kluba Zrinski i AZ Alkmaar, koja je odigrana 21. rujna 2023. godine. Što se tiče same umjetne inteligencije, je sigurno da ona sve više prodire u sam proces proizvodnje vijesti te mijenja način strukturiranja i funkcioniranja medija, a za program koji smo uzeli za taj istraživački dio je ChatGPT koji je možda najviše upotrebi, najjednostavniji je i besplatan je zapravo za korištenje. Varijable od kojih smo pošli će biti različiti žanrovi od vijesti, izvješća, live bloginga, komentara, analize, portreta i niz drugih. Podaci će se unositi na osnovu odgovora na 5 ključnih pitanja bez kako i zašto, odnosno na pitanja tko, što, gdje i kada. Elementi istraživanja kroz koje ćemo proći, vi ih možete pročitati da ih ja sada ne bi ponovno ponavljala. Kažem, analizirali smo spomenutu utakmicu i komparirali zapravo na koji način je umjetna inteligencija napisala i vijesti komentar sa spomenute utakmice. Ovdje možete vidjeti primjer vijesti koju je generirala umjetna inteligencija, odnosno ChatGPT. Mislim da ste u kratkim crtama zapravo mogli pročitati spomenutu vijest. Ovo je prvi naslov koji je umjetna inteligencija ponudila za ovu vijest. Što se tiče onih elemenata koje smo izdvojili, sadržaj ove vijesti je točan, smisao rečenica uočene su manje pogreške, dominirajući postupak žana, ova vijest nema dominirajući postupak vijesti, podaci su točni, pravilo pisanja lida nije ispoštovano, u vijesti nema citata, nedopuštena je hibridizacija, vijest obiluje stavovima i komentarima što apsolutno nije poželjno za vijest, stil pretjerano korištenja epiteta i nultog govora, naslov je djelomično prikladan jer se iznosi stav u tome naslovu. Što se tiče stilskog pretjerivanja, znamo da sportski novinar vrlo često koriste na neki način pretjerivanje u svojim tekstovima, ali tekst koji je generirala umjetna inteligencija je pokazala preveliko pretjerivanje, dramatična i napeta utakmica, nevjerovatan preokret, epski nastup, mentalna snaga, karakter, ogroman korak
i niz drugih rečeničnih konstrukcija koje su upotrebljene. Ovo je primjer komentara koji je generirala umjetna inteligencija na osnovu naših podataka koji su unešeni. Ovo je prvi ponuđeni naslov prema umjetnoj inteligenciji za komentar. Sadržaj ovoga komentara je točan. Što se tiče smisla rečenica, nema pogrešaka. Dominirajući postupak žanra u većoj mjeri sadrži dominirajući postupak komentara i osvrta nego što je analizirana vijest sadržavala dominirajuće postupke vijesti. Podaci su također točni, pisanje lida ponovno nije ispoštovano, nema citata, nedopuštena hibridizacija se ne odnosi zapravo na komentar. Stil je prikladan komentatorsko-analitičkom žanru uz primjetan nulti govor i naslov ovog komentara je prikladan. Ova mala naznaka istraživanja pokazuje zapravo jedno iznenađenje, to je da je umjetna inteligencija zapravo kvalitetnije napisala komentar od vijesti, iako je naša jedna od naših hipoteza bila da će uspješnije napisati vijest. Umjetna inteligencija je umjesto komentara generirala osvrt, žan koji je donekle možda zaboravljen u toj novinarskoj praksi, odnosno sve manje u upotrebi. Preuzela je raskošan stil sportskih novinara uz dosta klišeja, čak ih je i nadmašila, a o drugim rezultatima u samome radu. Što očekivati u budućnosti? Da umjetna inteligencija zapravo i radi pomoću obrazaca, novinarski žanovi jesu obrasci i pogodi su zapravo za umjetnu inteligenciju. Postojaće potreba za dubljim izučavanjem tih novinarskih žanova unutar samog novinarstva kako ga imamo danas, kako bi se moglo izučavati primjena tih novinarskih žanova unutar konteksta umjetne inteligencije. Ono što se može dogoditi da nam umjetna inteligencija vrati neke zaboravljene žanove, da stvori u potpunosti neke nove žanove ili da nadogradi zapravo postojeće žanove. Toliko od nas. Hvala. Profesorice, hvala vam na sjajnom izlaganju. Sada nam slijedi izlaganje Maje Marica s Sveučilišta u Mostaru koja će govoriti o temi novinarstvo i umjetna inteligencija, primjena i perspektiva. Poštovana, izvolite. Hvala. Dobar dan još jednom svima. Nakon panela, ovi koji su možda bili od početka pa su pratili panela koji je također bio posvećen ovoj temi, nemam puno toga za dodati jer kad radite na radu onda se nekako i pitanja su se vezala za ono što je istraženo, ali evo cilj ove prezentacije je zapravo da potakne na razmišljanje. Oni koji bude više naravno zanimalo će moći pročitati u radu. Obzirom da ne znam koliko ste puta od jučer čuli definiciju umjetne inteligencije i slično, taj dio ćemo preskočiti, ali samo bih se osvrnula sa tri pitanja, da, onako do kraja prezentacije za razmišljanje. To je li primjena umjetne inteligencije u medijima olakšanje novinarskog posla, unaprjeđenje ili pak ugrožavanje. To su neka tri smjera zapravo koja, kad govorim o umjetnoj inteligenciji i novinarstvu, se kroz proučavanje literature zapravo nameću. Ovdje kod definiranja bih samo spomenula koliko je ta zapravo umjetna inteligencija duboko već u novinarstvu, bez obzira na naše okruženje i na to koristimo je ili ne koristimo. Spomenula bih samo globalnu inicijativu Journalism AI, koji su zapravo već pripremili određene materijale kako novinar treba koristiti alate umjetne inteligencije i slično. Znači već su otišli na jedan korak dalje zapravo da daju upute i na određen način educiraju novinare kako to koristiti. Ovo su neki od mogućnosti, odnosno na koji način mogu novinari koristiti umjetnu inteligenciju. Zapravo svi alati gotovo umjetne inteligencije potiču iz nekih drugih grana i drugih industrija od informatike, statistike, inženjerstva i slično, a zapravo ono u čemu se većina teoretičara, odnosno onih koji su već istraživali umjetnu inteligenciju, slaže je to da umjetna inteligencija donosi promjenu u obavljanju, odnosno promjenu i pomoć u obavljanju nekih svakodnevnih i ponavljajućih zadataka, što ste imali priliku
priliku čuti i na panelu onih koji su nekako već jednim dijelom automatizirani, ako možemo tako reći. Ovo su neke od primjena od automatskog pisanja, pomoći u istraživanju, ono što su i kolege novinari govorili, znači u na neki način sažimanju dosta informacija, neki konkretan osvrt na određenu temu koju naravno zadamo. Potom pomoć u provjeri činjenica, to su ti slavni modeli fact-checkinga koji se također jednim dijelom oslanjaju na umjetnu inteligenciju, ali tu ćemo imati kasnije jedan rad koji će biti iz programa, barem koji je posvećen fact-checkingu, pa ćete moći nešto više čuti o tome. Pomoć u prijevodu, u analizi podataka, u stvaranju vizualizacija, recimo pišete neki članak, radite televizijski prilog i treba vam određena ilustracija onoga o čemu govorite, zapravo sukladno dobrim uputama, odnosno dobrim uputama novinara, odnosno onoga ko traži ilustraciju, možete dobiti kvalitetnu ilustraciju. Transkripti kao najdosadniji, ako mogu reći iz novinarskog iskustva, najdosadniji dio novinarskog posla, pretipkavanje izjava, odnosno svih audio i video materijala, umjetna inteligencija, odnosno dostupni alati, ovisno o tome je li besplatna verzija ili plaćena verzija, poprilično dobro taj dio obavljaju, međutim, kao i u svemu, odnosno to se isto tako ponavlja, uvijek je potreban onaj ljudski faktor, odnosno provjeriti još jednom zapravo ono što se transkribira. Tu je također speakerstvo, odnosno već smo u produkciji sveučilišne televizije ste imali priliku, odnosno oni koji su bile zainteresirane, imali priliku čuti, odnosno vidjeti televizijske priloge gdje off čita umjetna inteligencija. Glas je poprilično, ako ćemo ulaziti u neku analizu glasa, odnosno i dikcije i svega onoga što jedan kvalitetan speaker treba imati, tu svakako ima prostora za napredak, ali smo čuli od one druge inženjerske strane zapravo da se radi na tim algoritmima, da se stilovi određenog novinara mogu preslikati, tako reći, u te avatare, iako ostaje zapravo za vidjeti koliko će uspješni u tome biti. Inteligentno snimanje kamerom i videomontaža iz ovog dijela videoprodukcije, gdje zapravo tim sustavima se može puno brže, odnosno puno bolje snimati kadrovi koji zahtijevaju brzu reakciju, odnosno brzu promjenu i kutova i kadrova i slično. Zapravo, mi govorimo o umjetnoj inteligenciji u novinarstvu, postoje termini koji se zovu algoritamsko novinarstvo, koje se kasnije su teoretičari razvili u automatizirano novinarstvo, koje se danas zapravo više koristi. Sve definicije koje postoje zapravo ni jedna ne isključuje taj ljudski faktor. Znači, sve počinju, ok, to je kombinacija algoritama, podataka, znanja i slično, međutim, uvijek se naglašava taj ljudski faktor, odnosno novinar koji bi u konačnici trebao biti i kreator sadržaja. Jedna zanimljiva rečenica je profesora koji je iz IT područja sa sveučilišta Oxford, koji kaže da će ova tehnologija zapravo zamijeniti novinare na isti način na koji su proračunske tablice zamijenili matematičare, odnosno nisu ih zamijenili, nego su im zapravo postali alat za obavljanje određenih poslova. Kad govorimo o perspektivi, umjetna inteligencija u novinarstvu svakako nudi nove mogućnosti, olakšanje je rada u određenim zadacima, može biti potencijalno odgovor na rastući problem nedostatka novinara u redakcijama. Svi se vjerojatno više manje sjećate da su ranije, barem evo recimo u primjeru televizijskom novinarstvu, na teren išle tri osobe, danas ide jedna koja jedva vuče sve te stvari koje mora imati sa sobom, ali na određen način se javlja nedostatak novinara. U tom pogledu može jednim dijelom sigurno pomoći umjetna inteligencija, opet kažemo, za one ponavljajuće, odnosno zadatke za koje može obaviti, međutim, neće i ne može zamijeniti novinara. Prije samog zapravo zaključak će biti na jednoj drugoj stavci. Ono što je važno naglasiti zapravo da umjetnu inteligenciju novinari posmatraju kao alat i da tako bude zapravo i dalje, a pitanje vjerodostojnosti medija i alata umjetne inteligencije je svakako
u tom području je važno naglasiti kritički stav prema medijskim sadržajima koji će se zapravo, odnosno potrebna nam je veća razina medijske pismenosti kako bismo mogli te sadržaje na kraju krajeva kvalitetno konzumirati, odnosno znati razlikovati. Područje u kojima je zapravo najpotrebniji razvoj alata umjetne inteligencije, kad bi se mogli pitati što bi nam trebalo razviti, to su područja tehničke produkcije sadržaja. Samim naglaskom na to tehničke ne isključuje se novinara kao kreatora iz toga, odnosno teksta, videa i fotografije. U tom dijelu zapravo, odnosno ono što smo proučili za ovaj rad, je svakako naglasak na tim softverskim alatima, odnosno na razvoju, na njihovom razvoju da budu što jednostavniji za upotrebu. Svjesnost o potrebi i načinima zapravo primjene umjetne inteligencije je prisutna i preporuka je svima u svim strukama, naravno u onom omjeru, odnosno u onoj količini dok zapravo sačuvamo, kad govorimo o novinarstvu, vjerodostojnost i pravila i norme na određen način, vrijednosti, standarde novinarstva kao poziva. Hvala na pozornosti. Poštovana, zahvaljujem vam se na izvrsnom izlaganju. Sljedeće izlaganje imati će Margareta Gregić sa Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera na temu umjetna inteligencija i sintetička stvarnost. Poštovana, izvolite. Dobar dan, veliki pozdrav i u moje ime, naravno i u ime moje profesorice i mentorice Gordane Lesinger. Donosimo pozdrave iz Slavonije i iz Hrvatske, zato nismo na vrijeme možda stigle, malo kasnimo, ali uspjeli smo barem većinu čuti. Mi ćemo danas, odnosno ja ću danas govoriti o umjetnoj inteligenciji i sintetičkoj stvarnosti, odnosno malo predstaviti rad koji smo nas dvije radile. Puno stvari čujem što mi imamo u radu, mi smo nekako neki način napravili od svega pomalo, pa vidim te neke naslove, ne želim vas zadržavati puno, evo kolegica je govorila o novinarstvu, već vidim koji ću dio preskočiti da vas dalje ne zamaram s tim. Zašto smo uopće odabrali ovu temu? Možemo reći da je današnja stvarnost uvelike potkovana tehnološkim napretkom. I neke stvari koje smo možda zamišljali prije mjesec, dva, 10 godina, 20 godina, ako možemo tako daleko govoriti, ili koje smo gledali u nekim SF filmovima, danas imamo u svakodnevnom životu. Danas umjetnu inteligenciju koristimo zaista u svakodnevnom životu. Vi svaki put kada uzmete mobitel u ruke, na neki način služite se nekakvim rezultatima koje je postigla umjetna inteligencija. Nisam stručnjak u tome i nema smisla da govorim konkretno nešto više o umjetnoj inteligenciji, a kao što je kolegica rekla, čućemo puno definicija umjetne inteligencije, pa neću širiti dalje priču. Recimo, jedna definicija koja je meni onako zapela za oko i za uho u literaturi, a nekako je najjednostavnija, obuhvaća sve. Umjetna inteligencija je zapravo neživi sustav koji pokazuje inteligenciju. Naravno, ne na onoj razini koju ima čovjek i način na koji mi shvaćamo stvari, ali na neki način ona pokazuje inteligenciju. Kada govorimo o umjetnoj inteligenciji, konkretnije u odnosima s javnošću, to je tema kojom smo se mi počeli baviti, svakako nam se nameću dva izazova. Jedan od izazova je etički problem o kojem je ovdje, naročito u panelu kojeg smo uspjeli makar pred kraj ovako uhvatiti, bilo malo više govora, opet neću duljiti. I svakako drugo pitanje, odnosno izazov koji nam se nameće, jest obrazovanje za umjetnu inteligenciju. Mi smo svi, kažem mi, evo konkretno kada govorimo o odnosima s javnošću, na ovaj ili onaj način stručnjaci u svom području. Ali naravno, umjetna inteligencija je nekakav novitet za koji možda nismo dovoljno, u kojem nismo možda dovoljno informirani ili obrazovani, pa stoga to možemo navesti kao jedan od izazova koji nas prati u odnosima s javnošću, odnosno korištenju umjetne inteligencije. Imam jedan cijeli ovdje naslov umjetna inteligencija u novinarstvu, ali ja ću njega hladno preskočiti. Mi smo sad nešto čuli, nismo se samo fokusirali u članku o tome, tako da kolegica je to vjerujem puno bolje izložila nego što bi ja napravila. Ja ću se odmah prebaciti na društvene mreže, recimo jedna od prostora gdje koristimo danas i umjetnu inteligenciju. Spomenut ću samo recimo jedan najučitiji primjer korištenja umjetne inteligencije u društvenim mrežama. Vi kad uzmete bilo kakvu društvenu mrežu, Instagram, Facebook i tako dalje u ruke, vidite da iskaču vam nekakve reklame. I uvijek se pitamo kako nam iskaču baš one reklame ili nešto što nas zanima, a malo prije smo možda spominjali, to ima moja mama pravo, mobiteli nas slušaju. To su zapravo ti algoritmi ili umjetna inteligencija koja selektira na neki način ili služi kao vratar ili goalkeeper ili gatekeeper, koja selektira što je nama bitno
I onda nam to preko tih društvenih mreža i reklamira i prikazuje. Zapravo to rade algoritmi i prikazuju nam ono za što smo mi pokazali najviše interesa prethodno koristeći te društvene mreže. Osim društvenih mreža, recimo u vizualnim komunikacijama, odnosno u različitim aktivnostima, stavovima i vrijednostima koje se prikazuju putem vizualnih resursa, također se koristi umjetna inteligencija. Ovdje ona može recimo pomoći različitim organizacijama, tvrtkama, vladama na neki način pokazati kako javnost reagira na njihov vizualni identitet, recimo. To umjetna inteligencija pomaže dakle, takvim organizacijama pokazati rezultate koje ili odjek koji imaju u stvarnosti. Ovdje svakako valja spomenuti i digitalnu grafiku, odnosno obrađivanje fotografije i obrađivanje videa putem umjetne inteligencije. Bogu hvala imamo i to, pa smo svi malo ljepši možda nego što jesmo. Nedostatak je svakako činjenica da umjetna inteligencija ne zna dalje od onoga što ju je naučio čovjek. Dakle, umjetna inteligencija nije inteligencija za sebe, pa da ona zna napraviti nešto ili obraditi fotografiju, video, dalje od onoga što je čovjek napravio. Tako da možemo reći da se umjetna inteligencija na neki način ne može u potpunosti usavršiti. Jer ona, možemo reći, konstantno zastarijeva. Nešto što je danas moderno, iduće godine već više neće biti. Tako da umjetna inteligencija sama, jednako kao i mi ljudi, naravno, moraju pratiti konstantni rast. Kod korištenja umjetne inteligencije u stvaranju, rekla sam, umjetnu inteligenciju koristim u obradi fotografije, u obradi videa, ali umjetna inteligencija opet nije savršena, ali je dovoljno inteligentna da može i sama stvoriti nekakav video ili da samo može stvoriti nekakvu fotografiju. Pa tako mi smo to nazvali sintetičkim fotografijama i naravno već poznati i uvriježeni naziv stvaranje deepfake videa. Opet kažem, nisam stručnjak za računala i sama sam morala posebno učiti što znači strojno, što znači duboko učenje, pa vas neću zamarati s tim. To je samo kratko objašnjenje na koji način zapravo djeluje i na koji način se stvara ta nekako, recimo, fotografija umjetna, sintetička ili deepfake video. Opet kažem, po principu, neko je tu jako zgodno spomenuo, po principu učenja i ponavljanja. Sve što radi umjetna inteligencija je zapravo ponavljanje onog naučenog što je čovjek imputirao stroju da nauči. Tako da sama umjetna inteligencija uči putem strojnog i dubokog učenja. Konkretno ćemo spomenuti ovdje deepfake videa koje smo malo više analizirale profesorica Gordana i ja u svome radu. Vjerujem da ste već dosta stvari ovdje koje su na ovim fotografijama ili isječcima iz videa vidjeli. Deepfake videa su zapravo, možemo reći, umjetno stvorena videa koje svoju podlogu imaju u stvarnosti. To je na neki način manipulacija stvarnošću. I ona se pretežno prvenstveno koristila u kinematografiji. Dakle, ljudi koji su imali pojma o strojnom i dubokom učenju koji su imali pojma o računalima su počeli koristiti umjetnu inteligenciju za stvaranje nekakvih novih videa. Sada je to toliko rašireno, kako sam rekla na početku, umjetna inteligencija je posvuda. I ja mogu stvoriti deepfake video, nisam baš vješta u tome, ali mogu ga napraviti i mogu napraviti recimo jednu sintetičku fotografiju. To može napraviti svako ko ima računalo kod kuće ili mobitel u rukama, tako da je to nešto što je sada široko dostupno. Osim umjetna inteligencija, osim videima i fotografiju može manipulirati govorom. Tako da vi možete stvoriti jedan video u kojem jedna osoba nešto govori, a to zapravo nije njezin izvorni govor. Jedna od opasnosti koje često možemo ući u to jest upravo manipulacija, što i vidimo danas i u javnosti, manipulacija takvim videima ili korištenje nekih poznatih osoba za videa u kojima oni uopće na kraju krajeva nisu ni sudjelovali. Samim time kako raste sposobnost ljudi i širi se ta tehnologija i sposobnost da se kreiraju takva videa i takve fotografije, samim time se razvijaju i različiti načini otkrivanja takvih lažnih videa. Pa tako možemo govoriti o strojnom i o takozvanom ručnom otkrivanju. Svi smo mi kadri ručno, tako reći, ručno otkriti nekakav deepfake video. Pa kad vama krene nekakav video, pa vidite da se nešto čudno toj osobi na videu događa sa očima ili je malo zamućeno lice ili ta osoba ne gleda direktno u kameru, nego gleda negdje sa strane. Ako vidite nekakve prekide u videu, možemo i golim okom primijetiti da to nije onda stvarni video. Ili možemo primijetiti putem tog ručnog nekog prepoznavanja da video nije pravi kada recimo bude nekakav nesuvisao govor. Vi ste negdje mogli vidjeti jedan deepfake video predsjednika Zelenskog koji poziva svoj narod, odnosno svoju vojsku na kapitulaciju. To je nešto što je malo vjerojatno da će se dogoditi i samim time možete vidjeti da je to jedan lažan video. Dosta poznati je ovaj video Baracka Obame koji isto govori nekakve političke stvari koje nisu možda, vidite odmah na prvu da nisu istina i tako dalje. Osim tih videa imamo i fotografije. Jedna od poznatijih koja je meni zapela za oko je ova fotografija Pape Franje u Balenciaga jakni. Koliko god moderno on izgledao, može se odmah, možda ne na prvu, ali vidjeti da je to jedna sintetička fotografija, da nije prava. Sada ne ulazim u te detalje, točno postoji, malo smo to u članku razradile, točno postoji
točke koje možete vidjeti i zašto ta slika, odnosno ta fotografija nije prava, po čemu to možete prepoznati. Opet kažem, ima u članku, pa ako nekoga zanima može malo više pročitati. U ovoj temi mogu samo zaključiti da neki stručnjaci, a što smo vidjeli u literaturi dok smo pisali ovaj članak, kažu da su ova deepfake videa i zapravo korištenje umjetne inteligencije u stvaranju videa novi instrument za stari problem. Mi imamo jedan stari problem s kojim se, vjerujem, svi mi suočavamo, to su dezinformacije. Dezinformacije imate naročito na, ne sad možda toliko u novinarstvu jer to nije profesionalno, ali imate u korištenju recimo društvenih mreža, pa tako svaki dan možete naići na nekakvu dezinformaciju ili vijest koja nije provjerena. Tako da evo, neki stručnjaci koji se bave pitanjem umjetne inteligencije u odnosima s javnošću brinu da je to zapravo novi instrument za jedan stari problem. Dotaknuli smo se i pitanje etičnosti, neću duljiti, kažem, evo čuli smo danas već više o tome. Ja sam tu samo navela jedan akt koji je u lipnju 2023. godine izglasao Europski parlament. Dakle, vidimo, kad govorimo o umjetnoj inteligenciji, vidimo da se države, vlade, organizacije, ujedinjenja naroda na sve moguće načine bore da tu umjetnu inteligenciju koristimo, ali na ispravan način. Pa pokušavaju na neki način usmjeriti nas kao krajnje korisnike, a i stručnjake koji se bave umjetnom inteligencijom da to rade u potpunosti etičan način. Dvije stvari koje su vrlo važne u korištenju umjetne inteligencije u odnosima s javnošću svakako su medijska pismenost i kritičko promišljanje. Možemo reći da se za medijsku pismenost da je ona preduvjet za sudjelovanje u društvu i za zapravo razvoj demokracije. Ako vi niste medijski pismeni, medijska pismenost je do prije nešto kratko godina bila osnova da vi znate čitati, da nešto znate pronaći na internetu. Mi smo već prošli to vrijeme. Dakle, vidimo kako mi sad već, ako je to vaša medijska pismenost, onda je to dosta slabo. Dakle, biti medijski pismen znači ujedno i moći kritički promišljati, odnosno razabrati, a samim time to je na neki način i borba protiv dezinformacije. Ako vi znate kritički razabrati što je dobro, što je istina i što ćete svakodnevno recimo podijeliti na društvenoj mreži. Ako vi znate razabrati što je fake news, onda to nećete dalje podijeliti. Vi ste već možda medijski pismeni ili sposobni kritički promišljati više nego neko drugi. Mislim da je... Da je ovo zadnji slajd. Kratko samo možemo reći nešto o korisnosti i rizicima umjetne inteligencije. Recimo, jedna od negativnih, odnosno dvije negativne stvari po pitanju korištenja jest nepotrebno mala upotreba. Mi znamo da relativno dobro znamo što sve može umjetna inteligencija. Ne iskoristiti to, to bi u potpunosti bila jedna negativnost, odnosno pretjerano malo ju upotrebljavati. A s druge strane, u potpunosti se osloniti na umjetnu inteligenciju i nekako zatomiti autonomiju čovjeka i doći do toga da ju štetno, prekomjerno upotrebljavamo, to je opet druga jedna krajnost. A evo, korisnosti samo možemo te i sami pročitati. Ubrzavaju se inovacije, povećava se učinkovitost, poboljšavaju se različite javne usluge, pa tako danas stvarno imate svugdje umjetnu inteligenciju. U medicini, u javnom prijevozu, u obrazovnom sustavu itd. Dakle, u svakom segmentu našeg života svakodnevnog možemo vidjeti korištenje umjetne inteligencije. Evo, povezuje se zemlje. Evo, mi došli iz Hrvatske kod vas u Bosnu, Bogu hvala, na konferenciju o umjetnoj inteligenciji. Jel povezuje? Oprostite, jao, goco, ovo će mi skupo moj zet, sestrin, suprug naplatiti, rećemo šta sam rekla. Ja se ispričavam, u Bosni i Hercegovini. Evo, povezuju se zemlje, makar nam zemljopis ne ide. I mislim da je to zadnji slajd. Je, thank you very much. To je to. Zahvaljujem se profesorici na sjajnom izlaganju. Došli smo do sredine naših izlaganja, te nam sada slijedi vrijeme za raspravu. Ukoliko netko ima pitanja, sada slobodno možete postaviti. Profesor Đorđe, imam. Nemo, nisam ja ovdje. Zadužen samo za pričanje. Ja čestitam dosadašnjim kolegama koji su ovo lijepo, jako, jako iznijeli. Evo, čuli smo žanrove, kako je umjetna inteligencija stvorena za žanrove. A što ćemo, kolega Vasilij, on se sakrio. Što ćemo sa složenim žanrovima? Hoće li ljudi ipak tu biti malo bolji od umjetne inteligencije? Pa, ja mislim da, profesore, vi sad postavljate retoričko pitanje. Dakle, što se tiče umjetne inteligencije i novinarskih žanrova, ništa bez ljudi. Apsolutno ništa bez ljudi. Dakle, prvo ljudi. A evo, čuli smo što se tiče umjetne inteligencije, može nam biti alat, može nam biti tehnika, može nam biti pomoć. Eto, baš to je to. Eto. Hvala vam što ste baš meni postavili pitanje, profesor. Šalim se. Priznao, potpuno sam zadovoljan. Da. Lijepo je to, kolegica Silvana.
izložili, tako da bilo je jasno, samo sam htio ovo čuti za složene, složene rode. Mislim da smo danas završili sa... Neće ovo etiku, to vam nitko ne može odgovoriti. Ljudi nisu etični po prirodi. Ako većina ljudi nisu morali, sad očekujete tu da će se nešto riješiti etički. Neće. Nego države samo gledaju kako će porez, gledaju samo taj dio regulirati, dakle mogu naplatiti porez. A ovo drugo isto koji prije 2000 godina, 5000 godina i tako dalje. Završili smo sa svim pitanjima, sada će nam nešto više reći profesorica Davorka Topić-Stipica Sveučilišta u Mostaru, koja će govoriti o temi umjetna inteligencija, izazov za etiku i empatično novinarstvo. Profesorice, izvolite. Točno mi dođe da odustanem nakon ovih pitanja, nakon što sam čula šta je Maja govorila, pa kolegicu iz Osijeka, ovaj minus vam je veliki, kolegice, ali ne velik, ogroman. Tako da mislim da je sad strah Boži utjeran u vas i neće vam past nikad na pamet i širite dalje taj strah Boži. Vlado, sad mi koji smo stariji, ajde. Ja neću dalje od ovog slajda. Imam ja puno, ima 23. Ne znam nija kako sam ih uspjela toliko složiti. Uglavnom, u kontekstu, Đorđe kaže 2000 godina, 5000 godina. Dakle, jedan, ovo nije moja, kao što vidite po ovim navodnim znacima, naravno nije moja rečenica, ovo je rečenica jednoga sluge Božjega unutar katoličke crkve, za oni koji znaju, on se zove Fulton Sheen, i kazao je ništa nije nova na ovome svijetu, samo se stari problemi događaju novim ljudima. Sad ovu riječ problemi, izazovi, poteškoće, prepreke, što god da stavite, možemo tumačiti. Dakle, što nam je ta umjetna inteligencija? Pričala ja ovdje o novinarstvu, kao trebam se dotaknuti novinarstva, pa ne znam šta bi vam kazala. Pa onda nađem zgodnu sličicu. Naravno da nije moja, nije pisalo da postoje autorska prava, pa sam ja pokupila sa weba i zalijepla na ovu prezentaciju, ako me sad netko tuži da mi bude tako. Ali evo vidite, to su sve pitanja koje smo vjerojatno nekad i mi sami sebi postavili. Što i kako, na koji način ćemo, evo pitanje etike, a kaže Đorđe, ljudi nisu etični u svom, neću kazati svojoj naravi loši ili zli, ali ajmo reći da imaju, da se kližu na tim područjima koja nisu dovoljno jasno ocrtana. A etika, odnosno kao nešto što treba usmjeriti naše djelovanje, nikad nije dovoljno dobro ocrtana. Kaže, novinarstvo je oduvijek izazov ljudskoj inteligencije i stvarnosti. Naglasak na ono ljudsko. Kaže kolegica, opet se ja vraćam na kolegicu iz Osijeka, neka mi ne zamjeri, umjetna inteligencija je nešto što je neživo, a pokazuje znakove inteligencije. Sad kad govorimo o novinarstvu, ono bi bilo dostignuće ljudskog uma. Novinarstvo kao znanost, kao profesija, možda je nastala prije 100 godina, ali otkad postoji ljudski rod, postoji ona potreba za doznati nešto. Postoji urođena znatiželja u svakome od nas. I ta znatiželja je dovela do toga da novinarstvo je postojalo prije nego što smo ga mi zvali novinarstvom. Samo ga nismo znali, nismo ga tako definirali. E sad je uvijek naglasak bio na onom ljudskom elementu i na ljudskom segmentu. Sad nam dolazi nešto umjetno. Kaže inteligencija, od latinske riječi inteligencija, što znači razbor. Ja ne znam, ovaj stroj ne mislim da ima razbor. Ovo nam je isto alat kao što su nam alati umjetne inteligencije. Ali ko upravlja ovim strojem? Ako sad meni Vlado ne kaže gdje ja trebam kliknuti, fiksno će stajati ova prezentacija, ja ću sad misliti kuću šta ću, ne znam dalje kazati jer je nisam dovoljno dobro spremila, to što sam nespremna danas ovdje, on se neće pokrenuti. Isto tako i alati umjetne inteligencije ili sve ono kako stručnjaci to zovu, neće napraviti ništa što mi ne želimo. Spomenu kolegica medijsku pismenost. Ima ovdje puno pozvanijih govoriti o medijskoj pismenosti od mene, ali na što smo se mi zaustavili? Zaustavili smo se na onome koristiti, pročitati, otvoriti i zatvoriti. Ali medijska pismenost uvijek u sebi uključuje onaj kritički pristup. Ako nas nitko nije naučio, prije par mjeseci kolegica dolaze i govori, bi li ti predavala kolegi kritičko razmišljanje? Govori, nemoj, molim te, ne znam. Zašto? Ne uče nas. Vi nemate u sustavu obrazovanja, odgojnog djelovanja, nemate predmet kolegi, nešto što se zove kritičko razmišljanje. Ne uče vas. I onda sam naišla na jednu zgodnu sličicu, nisam je smjela donijeti ovdje da me ne zamjere. Kaže, nemam ja problem s umjetnom inteligencijom, imam problem s prirodnom glupošću. Dakle, šta ćemo sa onim što nas ne nauče, kako koristiti alate i metode? Vatra isto kad se pojavila, pa je bilo strah prvih ljudi od vatre što napraviti. Vatra nije loša ako mi znamo njome upravljati. Umjetna inteligencija, i to smo čuli,
da ne ponavljam se, nije loše ako mi znamo kako upljivati, ali ako nas nitko nije naučio što činiti s tom umjetnom inteligencijom, e, onda ćemo imati itekakvih problema i svi su se složili danas i ovdje da imamo izazova, neću ih nazvati problemima, s kojima se trebamo znati nositi. Ajde, šta sam još stavila? Aha, kaže, antropocentrična umjetna inteligencija, pa to divno zvuči, koja su 4 područja, sloboda, privatnost i vlasništvo nad podacima, ona i famozni big data. Jučer je rektor u svom prvom izlaganju upravo to spominjao i onda je završio riječima, pazite kakve tragove ostavljate, to se zove onaj digital footprint. Dakle, često ostavimo taj naš otisak digitalni, sad imate cijelu jednu agendu, koja možda nije do nas još došla, ali kaže pravo biti zaboravljen. Sad se počelo o tome govoriti. Imam li pravo biti zaboravljen? Ako sam nešto negdje objavila prije 10 godina ili prije 30 kad sam bila mlada i ono drugo, mogu li sad očekivati da će to netko zaboraviti? Ili da ja imam pravo da to više ne bude dostupno? Odgovornost i transparentnost i poštenje, sve su ovo pitanja koja se dotiču izravno etike i područja etike. Šta sam još stavila? Aha, ovo neću govoriti, ovo je Maja već spomenula. Koja koegzistencija može biti između novinarstva s jedne strane i umjetne inteligencije. Kaže, umjetna inteligencija kao podrška novinarstvu, svođenje novinarstva isključivo na operabilnost i dominaciju umjetne inteligencije ili novinarstvo kao hibrid u kojem ćete vi spojiti te dvije vještine. Ajde, ja bih ih tako nazvala. Kad imate ove odgovore, šta se javlja? Javlja se dva vrsta straha. Jedan je egzistencijalni, ne profesionalni. Egzistencijalni. CEO Axel Springera, to vam je najveća izdavačka kuća u Njemačkoj, koja izdaje, ne znam, i ovoga, Das Welt i Bild, i ima cijeli niz. Kasnije ću vidjeti na jednoj prezentaciji. Na početku ove godine, u drugom mjesecu, je izjavio da neovisno, da će umjetna inteligencija, ili alat umjetne inteligencije, zamijeniti neovisno novinarstvo, odnosno pomoći će mu da bude bolji ili ga čak zamijeniti. To vam kaže glavni i odgovorni, najveće izdavačke kuće u Njemačkoj. Šta ćete vi kao novinar očekivati? Za mjesec, dva, tri godinu ostajem bez posla. To je jedna vrsta straha s kojim se susrećemo, a druga je isto ovaj profesionalni strah, dakle pitanje načela. Čime se novinarstvo kao profesija bavi? Koja su načela koja nas vode, čuli smo, od pretraživanja istine, od činjenica? E sad imam još nešto. Ovo mogli preskočiti, ovo ćete čitati u radu koga bude zanimalo, jel da? Ja čekam fact checking, gledam Moniku odavde, pa baš sam se spremila na to poslušati. Razlika između umjetne inteligencije i novinarstva je u tome što je novinarstvo okrenuto na subjekta, umjetna inteligencija na objekta. Vi ste uvijek imali čovjeka, imali ste novinara, imam i to na slajdu. Dakle, zašto se događa kriza? Jer imate krizu subjekta. Imali ste novinara koji je bio temelj profesije, e sad se to pomalo mijenja i dolazi nam nova kriza, je li to umjetna inteligencija, jesmo li mi umjetno stvorili krizu, je li to zbilja kriza, je li to sve prebrzo došlo pa se nismo znali snaći u ovome što nas je dočekalo, sve su to pitanja o kojima možemo raspraviti kad dođe trenutak za postavljanje pitanja. Ove promjene koje se događaju isključivo su vezane i za promjene društvenog aspekta, odnosno ove promjene koje se događaju u ljudskoj prirodi. Meni je bilo vrlo interesantno pronaći, a imate more radova koji tretiraju recimo ova specifična područja. Za mene su neka od njih bila novina. Kaže, kako ću uopće prevesti na hrvatski, immersive, uranjajući novinarstvo, kontekstualno novinarstvo, empatetično novinarstvo. Dakle, nešto što najčešće nismo vezivali uz novinarstvo kao struku, odnosno kako smo ga mi poznavali i sad su to promjene koje se događaju i koje postaju ili možda postajemo svi mi kolektivno svjesniji njih i potrebe za ovakvim pristupom ili jednostavno nas je nešto natjeralo pa smo počeli drugačije pristupati. Ako već uspoređujemo, vam je bilo jako simpatična sličica, zato sam ju stavila razliku između novinarstva i odnosno ovih vrsta novinarstva i umjetne inteligencije, jest kao ono lijeva i desna strana mozga, znate, jedna je kreativna, jedna je umjetnička, a ona druga je logična, vezana za brojeve, za memoriju, za sve ostalo, za jezik, i otprilike tako nekako je i odnos novinarstva i onih alata umjetne inteligencije, dakle onih alata koji nama kao takvi mogu pomoći. Empatično novinarstvo, to ćete čitati u radu, ja se nadam, tako da neću previše, empatija je može biti
gledana i kao osobina, ali i kao sposobnost čovjeka. Dakle, nešto što možemo naučiti, ne rađamo se nužno empatični, nego je vještina koju možemo stječi. Jedno i drugo je karakteristično za čovjeka. Empatija, recimo jučer smo čuli na plenarnom izlaganju da sad imamo alata koji su sposobni pročitati fotografiju. Dakle, da vi zadate tom našem, kako se već zove, alatu, da pročita fotografiju, vam dadne opis što se točno, što se nalazi na fotografiji. Je li taj opis dovoljan da mi znamo, radi li su empatiji, može li taj alat prenijeti nam i taj osjećaj i tu emociju koja se nalazi iza, to je sad drugo pitanje, mislim da još uvijek do toga nismo došli. Novinar ima svoje karakteristike, ima svoje značajke. Sad je meni jako ružno što osobu uspoređujem sa alatom, sa predmetom, sa sredstvom, ali evo to nam je bila tema i činjenica je da postoje određene razlike između toga i da onaj strah, kad smo govorili o profesionalnom strahu u smislu načela, da su ovdje najbolje prikazani. I sad dolazim do kraja onog najzanimljivijeg dijela. Istraživanje koje je provedeno od travnja do srpnja 2023. godine, dakle London School of Economics, je uradio istraživanje na 105 medijskih organizacija od 46 različitih zemalja. I evo vidite, ne treba vam čitati, vidite i vi ove podatke ovdje, ali mi je recimo interesantan podatak kad govorimo o osjećaju i etici, dakle kako, na koji način se to poima, kaže samo ih je samo. 60% je zabrinuto za ove etičke implikacije kad govorimo o umjetnoj inteligenciji. U odnosu na ove druge postotke koje imamo, mogla bih kazati samo 60%. Dakle, možda i mi imamo tendenciju u nekim segmentima pretjerivati. Evo nam jedna druga sličica i evo nam tu Matija Stopfener, dakle CEO Axela Springera, koji je 28. veljače, evo, dobro sam upamtila, kazao da će umjetna inteligencija ima potencijal neovisno novinarstvo učiniti boljim ili ga čak zamijeniti. Dakle, taj egzistencijalni strah koji neki praktičari, novinari osjećaju, ima svoje utemeljenje negdje. Kuwait News u travnju ove godine je prvi put prezentirao umjetno generirano prezentera, odnosno voditelja, pa onda smo imali cijeli slučaj da je njemački Die Aktuelle objavio fake intervju sa Mihaelom Schumacherom i onda je čitav skandal nastao jer su iskoristili njegove izjave dok je bio zdrav i kognitivan, iskoristili su njegove izjave i napravili intervju. U svibnju Irish Times se morao ispričati zbog toga što je objavio jedan obmanjujući članak koji je bio vezan za prenošenje mišljenja, a 13. lipnja Europska Broadcast Unija je najavila da će, evo i to je prošlo prvenstvo, europsko prvenstvo u atletici, da će komentari koji se budu čitali za vrijeme tog prvenstva biti generirani umjetnom inteligencijom. Ima i nekih dobrih vijesti. Maja je o njima govorila gdje nam to može pomoći umjetna inteligencija. Dakle, kazala sam ništa, nijedan uređaj neće napraviti ako mu mi nećemo dati input. Ni ovaj prezenter, ni ovaj laptop za kojeg Vlada upravlja s druge strane, niti umjetna inteligencija. Također, opet ponavljam, Majo, ti si kazala, umjetna inteligencija nam pomaže, odnosno može pomoći osobito onim radnjama koje nam ne čine posebno zadovoljstvo. One repetitivne radnje, zbrajanje, oduzimanje, pretipkavanje, prepisivanje. To u principu bude dosadno i uskrati onu našu kreativnost. Dakle, u tom smislu umjetne inteligencije mogu biti vrlo interesantni i kaže ovaj autor također da umjetna inteligencija je poprilično nepredvidljiva. Tako da možemo još pričekati i vidjeti što će se dogoditi. Ovo su tri područja, pa ću ih preskočiti jer ih je Maja kazala. A 2021. godine, kad govorimo o tim etičkim implikacijama, UNESCO je izišao sa principima za upotrebu umjetne inteligencije. Njih je naveo 10, ovdje su oni skraćeni. U svakom slučaju vidimo, kad ovo sve pročitamo i vidimo, nema nikakve razlike u tim etičkim principima u bilo kojem drugom sustavu, bilo kojem drugom načinu, ali ono što mi trebamo naučiti je upravo to kritičko razmišljanje, kritičko promišljanje i uvijek, ja volim se zadržati na ovom prvom
ne činiti ništa drugome što ne bi htio da bude tebi učinjeno. Pa se mogu vratiti na onaj prvi slajd, dakle ne događa se nikad ništa novo, nema novih problema, samo se oni događaju novim ljudima. I evo, s jednom sličicom da završim, ne znam kakvi ćemo nakon ove naše konferencije izići, hoćemo li izići ovako kodirano, ovom binarnom kodu ili u čemu, ali je činjenica da se svijet mijenja, činjenica da umjetna inteligencija mijenja naš svijet, ali isto tako činjenica da mi u toj promjeni moramo pokazati svoje znanje, svoju fleksibilnost i napraviti da taj alat služi nama, a ne mi njemu. Hvala. Zahvaljujemo vam se, profesorice, na iznimno zanimljivo izlaganju. Sljedeće izlaganje nosi temu Alati umjetne inteligencije u učenju stranog jezika, a predstavit će ga profesorica Ivona Šetka-Čilica s Učilišta u Mostaru. Profesorice, izvolite. Dobar dan svima. Dakle, tema moje prezentacije, moga izlaganja je Alati umjetne inteligencije u učenju stranog jezika, u biti da budem konkretnije učenju engleskog jezika. Jer ja i moji koautori, moji kolege, Tonina Ibrulj i Ivan Nuć, dolazimo sa studija engleskog jezika i književnosti. Dakle, prije samog početka željela bih samo naglasiti da smo mi već proveli istraživanje i da je zadnji pokus ovoga izlaganja u biti na istraživanju koje smo proveli među studentima engleskog jezika i književnosti od prve do pete godine, dakle studenti jednopredmetnog i dvopredmetnog studija, i želili smo istražiti u biti koliko ti studenti naši koriste alate umjetne inteligencije, u biti koriste li, jesu li uopće upoznati sa alatima umjetne inteligencije i koje alate umjetne inteligencije najviše koriste. Na samom početku žele bi istaći, dakle, da naravno, ako govorimo o samom uvodu u umjetnu inteligenciju, treba istaći da život nije isti kao što je bio prije 10, 20, 30, 50 i više godina. Dakle, s napretkom tehnologije, naravno, javlja se potreba za nekakvom vrstom asistencije, pomoći u svim sferama života. Pa tako, evo, neke kolegice su spomenule, sama pojava mobitela je olakšala komunikaciju, dalje pojava interneta je omogućila bolji pristup informacijama. Nekada mi koji smo pripadali starim generacijama smo morali odlaziti u knjižnice da bismo kopirali neke sadržaje, prepisali i tako dalje. Danas je to sve dostupno online, što je naravno dobro. Dobro je da je bolji pristup i da se to danas studentima olakšava. I nama, naravno, koji se bavimo znanošću, dakle koji pišemo radove, naravno to nam uvelike olakšava. No, međutim, kako naravno godine prolaze, kako tehnologija napreduje, tako se javlja potreba i za savršenim oblikom, dakle, te pomoći asistencije, i tu se javlja, dakle, potreba za tom stvarnom umjetnom inteligencijom. I sada postoje više tih definicija, međutim, evo, jedna je zapravo sposobnost nekog uređaja da ponaša, dakle, ljudske aktivnosti poput zaključivanja, učenja i tako dalje. No, međutim, stvar je u tome da umjetna inteligencija je dobra, dakle ona je dobra, ali u onom smislu da čovjek vodi glavnu riječ. Dakle, umjetnu inteligenciju treba koristiti, ali umjereno. I tu se zapravo dolazimo u biti do jedno istraživanje, imate ovdje Eurobarometar iz 2017. gdje je navedeno da negdje 60% u biti tih Evropljana imaju kao pozitivan stav prema umjetnoj inteligenciji, ali 88% i smatra da se tim alatima umjetne inteligencije treba pažljivo rukovati. Ovdje u biti, sad neću ići u detalje, ali sam samo spomenula neke od alata umjetne inteligencije koje koriste studenti, dakle na osnovu ovog istraživanja koje smo proveli. Ovdje je nekih, evo, 7 koji oni najčešće koriste. Google Translate je number one. Dakle, svi znamo da je to u biti alat koji služi za prevođenje. I on je usavršen u novije vrijeme. Dakle, u samom početku omogućavao je samo prevođenje riječ za riječ, no međutim, vremenom taj se alat usavrši i omogućava prevođenje cijelih fraza pa i dijelova teksta, ali glavni nedostatak mu je što on nema duh jezika. Dakle, to je jedan od glavnih nedostataka, što Google Translate, to je u biti stroj. I vi se ne možete pouzdati u stroj, odnosno strojno prevođenje. Engleski jezik je specifičan. Dakle, engleski jezik za jednu riječ ima više značenja. I vi morate poznavati terminologiju, odnosno kontekst, da biste znali koju riječ upotrijebiti u odgovarajućem kontekstu.
Također, od ostalih alata umjetne inteligencije dosta se koristi ovaj Duolingo, onda chat GPT, onda TTS, text to speech, Grammarly, onda Quillbot. Svi ovi alati su dobri za učenje, za usavršavanje vokabulara, za ispravke nekih kada pišete razne vrste tekstova. No, međutim, nažalost, naša pretpostavka je bila, na koju smo i temeljili zapravo naš rad, je da studenti svih studijskih godina su upoznati zapravo i koriste alate umjetne inteligencije, a druga pretpostavka je bila da od svih alata umjetne inteligencije najviše koriste Google Translate, nažalost. Mi smo proveli zapravo istraživanje, kao što sam rekla, među studentima od prve do pete godine. Istraživanje je provedeno u jednom kratkom vremenskom periodu, 22.9. do po 8.10. i uglavnom istraživanje je provedeno na način da je studentima dan upitnik, dakle, u Google formatu, i tu je bilo nekih 11 pitanja. U početku su bila pitanja nekog općeg sadržaja, dakle, gdje se očekivao kratki odgovor, i potom su dolazila neka pitanja gdje su tražili, gdje je bilo ponuđenih odgovora i trebali su za malo se više potruditi oko odgovora. Također, željela bih reći da uzorak je bio negdje 69 studenata, što nije veliki uzorak, ali evo, s obzirom na ukupni broj studenata inače, mislimo da je ipak reprezentativan i da ipak pokazuje stvarnu situaciju, stvarno stanje na našem studiju, kad je riječ barem od ove prve do pete godine. Smatramo da može biti dobar, značajan pokazatelj i evo, barem neka podloga za neka buduća istraživanja. Bilo bi recimo zanimljivo usporediti rezultate koje smo dobili na našem studiju i recimo možda rezultate usporediti na nekom drugom sveučilištu, primjerice, ne znam, možda sveučilištu u, ne znam, u Sarajevu ili negdje, isto sa studentima engleskog jezika i književnosti, pa čisto vidjeti kakvi su rezultati, a posebice recimo bile bi sigurno slične, u stvari velike razlike, ako bi se radilo istraživanje na nekim drugim fakultetima, tehničkim, oni naravno sigurno koriste drugačije alate koji su prilagođeni za njihovu struku. Ovdje su neka od pitanja koje smo postavili, kao što kažem, istraživanje je već provedeno. Ja ću to brzo prijeći, tako da, naravno, upitnik je bio na engleskom jeziku. Ovdje je bilo, dakle, opće pitanje dobna skupina. Kao što vidite, najviše je bilo studenata 20-21 godina. Dalje, jesu li, dakle, dečki ili cure? Uglavnom, to je bilo, uglavnom, više je bilo djevojaka. Da li studirao jednopredmetno ili dvopredmetno? Uglavnom, više je bilo ovih dvopredmetnih. Potom, dakle, studijske godine, dakle, najviše, u stvari podjednako je bilo druge i treće godine, nešto manje je bilo četvrte, pete i prve. Dakle, druga i treća godina su se najviše odazvale. Pitanje jesu li upoznati sa alatima umjetne inteligencije, svi su 100% upoznati sa alatima umjetne inteligencije, što je bilo za očekivati. Sada pitanje je bilo koriste li alate u biti umjetne inteligencije, neki od alata umjetne inteligencije, i većina ih je rekla da su upoznati, dakle da koriste. Jedan mali broj je izjavio da pravo da ne koriste. Sad je bilo pitanje, dakle, ako su na prethodni odgovor zapravo odgovorili pozitivno, koje alate umjetne inteligencije koriste? E sad, ja neću sve redom čitati, uglavnom vidjeli ste opet Google Translate je number one, kao što je i bilo očekivano. Onda Google Translate, Duolingo, ChatGPT, Google Translate, uglavnom se sve vrti oko Google Translate, koji je, nažalost, opet number one. Dalje pitanje je bilo koji od alata umjetne inteligencije smatraju najviše od pomoći u učenju jezika. Opet je bilo Google Translate number one, potom ChatGPT, text to speech, opet Google Translate i tako dalje. Potom je bilo smatraju li da će se alat umjetne inteligencije još više koristiti među budućim generacijama. Naravno, veliki broj izjavio da, što je naravno opet u skladu sa očekivanjima, jer generacije koje dolaze, one su naravno sve više upoznate sa alatima umjetne inteligencije, jer znamo da današnja djeca se rađaju, zapravo odrastaju uz alat umjetne inteligencije, uz mobitele i tako dalje, internet. Bilo je pitanje u biti da li smatraju da su alati umjetne inteligencije od pomoći u nekim sferama života. Većina ih je odgovorila da, dakle pozitivno.
Također je jedno od pitanja bilo da li smatraju da će se alati umjetne inteligencije zapravo trebaju se koristiti u različitim oblicima, dakle različitim sferama života. Većina je smatrala da alati umjetne inteligencije mogu pomoći, dakle, ali da se uglavnom ne smije na njih osloniti u potpunosti. I naravno, ovo su neki od odgovora koje ja neću čitati jer su oni zapravo na engleskom jeziku. Većina je smatrala da se alati umjetne inteligencije koriste zapravo u svim sferama. Neki smatraju da se oni uglavnom koriste recimo u informatici, dakle za obradu podataka. Onda jedan od odgovora je bio da su alati inteligencije, umjetne inteligencije se koriste, da su korisni, da, ali zapravo oni vam mogu ponuditi, dakle, skratiti tekst, ponuditi neke odgovore, gramatička pravila, ali kad je riječ o samoj primjeni, čovjek je taj zapravo koji radi sve i koji mora upravljati time. Dakle, kao što vidimo, i studenti su uvelike, rećemo, svjesni da umjetna inteligencija je korisna, ali da može biti od pomoći, ali ipak dakle, da se ne možemo u potpunosti osloniti na alat umjetne inteligencije. Ponovo se vraćam na onaj Google Translate. Znamo, dakle, mislim da svi koristimo taj Google Translate u razne svrhe. Kao što kažem, on mogu reći ok, dakle ja sam za da se on koristi u nekim sferama, dakle, u nekim slučajevima kada vam je potreban brzi prijevod nečega, ali ne možete se osloniti na Google Translate ako su vam potrebni neki profesionalni tekstovi, ako pišete neke stručne članke i tako dalje. Tu je potreban duh jezika. Dakle, vi morate poznavati terminologiju kojom se bavite, znači ako je to medicina, ako je to pravo i tako dalje. Dakle, Google Translate u tom slučaju ne može vam ponuditi pravi prijevod. Jedan banalni primjer, evo, možete se nasmijati, gdje on prevodi autoškolu car school, a to je biti driving school. Dakle, on baš prevodi doslovno. I također, prevod je, ne razlikuje rod, dakle, za stvar govori he ili she. Isto tako neke stvari dosta doslovno znači prevodi. To je ipak stroj. Dakle, čovjek je taj koji upravlja. I zaključak bi zapravo bio, opet se vraćamo na onaj eurobarometar, da, alati umjetne inteligencije, u svakom slučaju, ako vam nešto može pomoći, zašto da ne? Ali posebice, evo recimo, ja smatram koristim onaj Grammarly ili Hemingway Editor koji vam može pomoći, ja ga imam instaliranog na svom računalu, kada vi nešto pišete pa da vam odmah automatski sugerira da je pogrešan spelling ili da neku rečenicu treba preformulirati. To je u redu. Ali da se vi oslanjate na alate umjetne inteligencije da oni rade posao za vas, to ni u kom slučaju ne. Jer to isto smatramo plagijatom, kao znamo svi šta je plagijat, dakle kad koristimo nešto doslovno, preuzimamo dakle, neki sadržaj koji nije vaš. Dakle, tako i sa alatima umjetne inteligencije, pogotovo u jeziku. Smatram da su oni vrlo korisni u učenju jezika, mogu vam pomoći i učenju vokabulara i prilikom pisanja, posebice ovi neki koji vam mogu sažeti neki tekst, recimo da brže pređete preko toga, jer ovaj tekst to speech koji zapravo prebaciva svaki oblik ovoga pisanog teksta, vi možete čuti. Dakle, prebaciva ove oblike tekstova PDF-u u govorni. To je recimo isto dobro za vokabular, da vježbate izgovor. To je korisno recimo za ove niže razine, pa i za djecu. Možda bi za djecu to bilo posebice korisno, jer oni u isto vrijeme dakle, uče izgovor i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju za, dakle jedno veliko yes, ali sa nekom dozom opreza i sa nekom granicom. Toliko, hvala. Profesorice, hvala vam na sjajnom izlaganju. Sljedeće izlaganje je teme umjetna inteligencija i fact-checking u agencijskom novinarstvu, a predstavit će ga Monika Čubela-Savić, doktorandica na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Poštovana, izvolite. Hvala, lijep pozdrav svima, lijep pozdrav vama sudionicima, dragim mojim profesorima, studentima, svim gledateljima koji su danas s nama. Evo, čuli ste, ja sam Monika Čubela-Savić, doktorantica na Sveučilištu u Mostaru. Ovaj rad, umjetna inteligencija i fact-checking u agencijskom novinarstvu, radila sam
zajedno sa svojim mentorom, izvanrednim profesorom doktorom Ilijom Musom. Oboje smo dio Federalne novinske agencije FENA u Bosni i Hercegovini, koja je dio European News Rooma, odnosno projekta Europske unije u kojem sudjeluje oko 20 europskih agencija i oni su jako usmjereni upravo na fact-checking, jer mi ovdje slušamo o umjetnoj inteligenciji, o njezinoj primjeni, o korištenju, međutim jako je važno znati, prepoznati vijesti, fotografije, video zapise koji su urađeni umjetnom inteligencijom, ali isto tako prepoznati lažne vijesti, lažne fotografije i lažne video zapise zahvaljujući umjetnoj inteligenciji. Recimo neke od europskih agencija koje imaju samo odjele za fact checking su AFP i DPA, tako da i FENA ide u tom smjeru, iako nije često da u novinskim agencijama ili medijima postoje odjeli koji se bave fact checkingom. Ovdje imamo neku, dakle, kronologiju kako je fact checking, odnosno provjera točnosti i činjenica, kako se razvijao u SAD-u, kako se razvijao u Europi i kada je došao, tako da neću se puno zadržavati, znam da smo već predugo ovdje, da ste moguće i umorni, samo ću reći da recimo fact checkeri koji djeluju u postojećim medijskim organizacijama prevladavaju u zapadnoj Europi i velikim zemljama kao što su SAD, Južna Koreja i Australija, dok u drugim zemljama gdje nije toliko zastupljeno slobodno novinarstvo, sloboda govora, političke nestabilnosti kao što su zemlje Istočne Europe, Bliskog Istoka, Latinske i Južne Amerike, oni većinom fact-checkeri djeluju nezavisno. Važno je kazati da je u ovom desetljeću, recimo, u Europi osnovano oko 50 servisa koji bi se bavili fact-checkingom. Više od trećine njih je prestalo s radom vrlo brzo nakon osnivanja, a više od 60% onih koji još uvijek djeluju ne povezuju se sa medijima, nego vole za sebe reći da djeluju neovisno u medijskom i političkom, u reformama medijskim i političkim. U rujnu 2015. godine na Poynter institutu u Tampa Bayu u Sjedinjenim američkim državama osnovan je International Fact Checking Network. Oni su u svom radu donijeli 5 vrijednosti u etičkom kodeksu za svjetske fact checkere. Kao što možemo ovdje vidjeti, neki su zalaganje za nepristranost i pravednost u djelovanju, zalaganje za transparentnost izvora, zalaganje za transparentni prikaz organizacije i financiranja, za transparentni prikaz metodologije rada, otvorene i iskrene isprave i ažuriranje objavljenih tekstova. Kao što sam već rekla, umjetna inteligencija igra ključnu ulogu u fact-checkingu. Na primjer, alati umjetne inteligencije mogu automatski skenirati velike količine informacija s interneta upravo kako bi identificirali potencijalno lažne ili netočne tvrdnje. Također, umjetna inteligencija može analizirati tekstualni sadržaj kako bi identificirala, ne znam, sumnjive izvore, sumnjive tvrdnje, a to uključuje upotrebu prirodne obrade jezika za prepoznavanje nepouzdanih informacija. Idemo odmah dalje. Ovdje možete vidjeti, sad ću pokazati neke primjere koji su primjere vijesti koji su demantirani zahvaljujući fact checkingu. Recimo, ova prva fotografija, prva vijest je muškarac iz Sjeverne Dakote uhićen jer je čistio snijeg bacačem plamena. Ta vijest objavljena je najprije 2013. godine i ona se svake godine iz godine u godinu ponavlja, ponovno je objave. Međutim, unatoč tome što je demantirana, još uvijek postoje mediji, još uvijek postoje čitatelji koji vjeruju ovakve vijesti. Druga je Bill Gates koji poziva da podijelite objavu na Facebooku i on će vam poslati novac. Naravno, neke od fotografija i neke od vijesti odmah možemo prepoznati kao lažne čim ih vidimo, ali postoje i one koje su dobro obrađene pa i ne možemo prepoznati bez stručnog fact-checkinga. Također, Papa Franjo 2016. godine navodno dao nezapamćenu, šokantnu podršku Trumpu na predsjedničkim izborima. Također je kružila priča da je dao podršku i Hillary Clinton. Voljela bih naglasiti da je u ovoj baš predsjedničkoj kampanji u SAD-u lažne vijesti koje su se odnosile na izbore na Facebooku su generirale puno više angažmana nego glavne vijesti velikih novinskih kuća kao što su bile New York Times, Washington Post, NBC News i drugi. Tijekom ovih kritičnih mjeseci kampanje 20 najuspješnijih lažnih izbornih priča generiralo je
skoro 9 milijuna dijeljenja, reakcija, komentara itd. Ovaj četvrti i zadnji primjer je dokaz koliko lažne vijesti mogu biti loše, mogu biti pogubne i izazvati velike krize. Objavljena je priča dakle, da je restoran Comet Ping Pong u Washingtonu povezan s dječjom pornografijom i trgovinom ljudima. Jedan čovjek to je vidio, pročitao, došao u restoran, počeo pucati, srećom nitko nije nastradao. Međutim, to je dovoljan pokazatelj koliko lažne vijesti, lažne informacije mogu biti loše. Lažne vijesti nisu za nas ništa novo, one se objavljuju već mnogo godina, na primjer one bajkovite razglednice već su se pojavile 1900. godina sa slikama ljudi, usjeva, životinja, prirode koje su puno drugačije od stvarnih zahvaljujući tada pametnoj fotografiji i trikovima u tamnoj komori. Na primjer, prva slika koju vidite napravljena je 1858. godine. Na fotografiji su prikazana dva muškarca odjevena u tradicionalnu arapsku odjeću. Međutim, ova fotografija nije snimljena na Bliskom istoku nego u Londonu, a na njoj poziraju Europljani. Na idućim slikama, odnosno na drugoj, vidite Staljina koji je uklonio svog neprijatelja sa fotografije, bio je već poznat po tome, i Mussolinija koji je uklonio voditelja konja kako bi, naravno, izgledao moćnije. I danas mi možemo otkriti i vidjeti mnogo lažnih vijesti koje se objave, posebno ako čitamo magazin, ako gledamo ove žuti tisak takozvani. Međutim, najveći rast lažnih vijesti počeo se širiti društvenim mrežama, jer je društvene mreže su postale dostupne, dale su laku mogućnost stvaranja priče, dijeljenja, komentiranja, lajkanja i tako dolazeći do velikog broja čitatelja i gledatelja tih videozapisa lažnih i fotografija. Također su neki faktori zašto povjerujemo u lažne vijesti, nedostatak medijske pismenosti, lakoća stvaranja bloga, objavljivanja vlastitih priča, sklonost vjerovanju onome što vidimo na internetu, odmicanje od novina, televizije, radija kao glavnog izvora informacija, veliki broj, 68% čini mi se, u jednom istraživanju ljudi u Europi reklo je da se informira putem društvenih mreža, a ne putem klasičnih informatora. O deepfake video zapisima već smo čuli od kolegice iz Osijeka, ali evo ja ću samo još spomenuti da je pojavom umjetne inteligencije, naravno da su poboljšane tehnike prevencije, identifikacije lažnih vijesti, pa tako i ovakvih deepfake video zapisa. Postoje programi koji mogu prepoznati, identificirati lažni video zapis, iako većina ovih video zapisa koje mi ovdje vidimo sada nama i djeluju nestvarno i znamo da ih je napravila umjetna inteligencija, postoje video zapisi koji se koriste u pogrešne svrhe, koji su napravljeni lažno, a ne izgledaju na prvi pogled kao takvi i moramo ih znati prepoznati, posebno mediji koji se time bave. Ovo su neki od alata za provjeru činjenica koji koriste umjetnu inteligenciju kako bi pomogli u identifikaciji lažnih ili netočnih informacija o vijestima i drugim izvorima. Ovo su neki od najpoznatijih, njih 10 uglavnom, i identificiraju potencijalno netočne tvrdnje, prate lažne vijesti, bave se brojkama itd. Moram još kazati da je većina njih čak i besplatno dostupna javnosti, međutim postoje one premium verzije, naravno za veću mogućnost korištenja. Osim umjetne inteligencije koja sama radi taj proces provjera lažnih vijesti, fotografija i videozapisa, imamo i Google alate koji pružaju podršku fact-checkingu i transparentnosti, koji su više dostupni javnosti nego što su alati umjetne inteligencije. Možete ovdje vidjeti Google Search, Google News, Google Fact-Check, Markup News Lab i Google Trends. Google je inače dao veliku potporu u borbi brojnim organizacijama za provjeru činjenica i novinskim izdavačima kako bi podržao napore u borbi protiv dezinformacija. Sada ću vam pokazati jedan primjer. Ovdje smo analizirali Treći Ba, studentski portal Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru.
analizirali smo ono što je Treći BA objavio na datume 18.3.2016. godine i 28. listopada 2017. godine. Ove stranice nađene su zahvaljujući Wayback mašin alatu koji je Google alat koji je potpuno besplatan, dostupan svima, a mnogi za njega i ne znaju. A zašto je on važan posebno u novinarstvu? Zato što kada mi novinari uzmemo neku vijest, recimo sa vladine stranice, web stranice, nađemo neku informaciju, podijelimo i objavimo i netko shvati da ta vijest možda nije trebala izaći, možda nije trebala ta informacija biti tako objavljena i on se usudi izbrisati tu vijest, odnosno tu informaciju sa svoje web stranice ili izmijeniti je i kaže ovaj novinar nije dobro prenio. Screenshot nije jedini, odnosno nije više ni dovoljan da bi mogli dokazati da smo u pravu da je to zaista bilo objavljeno jer se i screenshotom može manipulirati putem Photoshopa ili kako već. Međutim, imamo Wayback mašin koji kada vi ukucate bilo koju stranicu izbaci vam sve što je na njoj objavljeno, samo odaberete datum i on prikaže kako je ta stranica izgledala u tom trenutku i koje su to informacije koje su tu tada bile prikazane. Ovo su još neki od alata koji korisnicima pružaju mogućnost da arhiviraju trenutačnu verziju web stranice. Recimo, nemaju mogućnost da ako nešto niste spremili možete ući pa pogledati, ali ako pišete vijesti, imate, uzmete neku informaciju sa neke vladine stranice, putem ovih alata spremite tu informaciju, ona više nikada ne može biti izbrisana sa svoje originalne stranice. I evo za kraj, umjesto zaključka, iako su alati umjetne inteligencije, Google alati i brojni drugi iznimno važni, izuzetno su korisni za prepoznavanje lažnih vijesti, lažnih videozapisa, lažnih fotografija, mi ćemo ovdje opet ponoviti da nisu jedini koji trebaju biti važan faktor u tome, dakle uvijek je i u svemu mora biti prvo čovjek, tako da fact checker stručnjaci daju nekoliko savjeta kako možete prepoznati na prvi pogled lažne vijesti, lažne fotografije i lažne videozapise bez korištenja ovih alata. Naravno, već ako želite dublje biti u to sigurni, onda možete koristiti ove alate. A evo neki su, ne donosite brze zaključke, razmotrite izvor tko je objavio na videozapisu, pogledati pokret tijela, ako usporite videozapis može se vidjeti je li on stvaran ili nije, odnosno je li rađen putem umjetne inteligencije, provjeriti autora, datum i također možemo se koristiti vrlo jednostavnim alatima kada pričamo o videozapisima kao što je Google Street View, Google Maps, jer ako imamo neki video za koji ne znamo je li stvaran ili nije, kako bi identificirali, možemo prepoznati neke objekte, jesu li oni stvarno tu na tom mjestu koji je objavljen i tako dalje. Postoji puno alata, oni su dostupni javnosti, samo novinari moraju trebati naučiti kako ih koristiti i što više ih koristiti u svom radu kako ne bi došli u napas, naravno, da objave lažnu vijest, lažne fotografije i lažne videozapise. Hvala. Zahvaljujem vam se na iznimno zanimljivu izlaganju. Naš posljednji izlagač danas je profesor Boban Tomić iz Visoke škole za komunikacije iz Beograda koji će nam se obratiti online putem na temu umjetna inteligencija između medijske etike i medijske pismenosti. Poštovani, izvolite. Dobar dan, poštovane kolegnice i kolege. Moje ime je Boban Tomić i ja dolazim sa Visoke škole za komunikacije iz Beograda. Ono što sam želeo na ovogodišnjoj konferenciji u Mostaru da podelim sa vama odnosi se na učinkovitost ili na ono što nam umjetna inteligencija pruža i odnos svega toga sa na jednoj strani pitanjima medijske etike i na drugoj strani pitanjima ili praksom medijske pismenosti. Dakle, umjetna inteligencija između medijske etike i medijske pismenosti je nešto čime sam se ja pokušao pozabaviti radi, da kažem, davanja doprinosa ovoj konferenciji. Ono što sam ja sklon da kažem da je jedna od najstarijih definicija umjetne inteligencije jeste ono što je Marshall McLuhan prije više od pola stoljeća i rekao kada je najavio jednu vrstu produženja ljudske svijesti kao produženja opštila, pričajući o tome da je u stvari produženje ljudske svijesti negde koren stvaranja interneta, mrežnih tehnologija, a ja bih rekao stvari i umjetne inteligencije. Jer ako pažljivo pročitamo tu definiciju i osvrnemo se na malo širi kontekst o kom McLuhan govori, mi u stvari vidimo da je to prava vizija
onoga što danas imamo u konceptu ili u fenomenu umjetne inteligencije. U tom smislu mislim da je jako važna ova Macronova definicija, jer ona pre svega demistifikuje umjetnu inteligenciju na jednom, da kažem, jako pozitivnom kursu, kako bismo se na jedan ispravan i jedan korektan i koherentan način prema njoj odnosili, a ne da od nje pravimo nekakve idole ili nekakve konstrukte zamagljene i mistifikovane, čak koji mogu da dovedu do određenih vrsta neracionalnih strahova. Ono što je po meni također važno, a što je McLuhan rekao u tom, govoreći o najavljivajući širi koncept umreženog društva, odnosi se također i na oglašivačku industriju, odnosno na one koji željno očekuju promjene u svemu onome što može rezultirati utjecajem na ljudsku svijest. Tada je, uvodeći i tu vrstu stakeholdera, odnosno oglašivačku industriju, McLuhan postavio pitanje da li će sve to da bude kako valja ili neće, i na toj dilemi on je zaokružio svoju najavu, odnosno svoju viziju umreženog društva, interneta, pa evo vidimo i umjetne inteligencije. U tom smislu jako važno je posjetiti se, odnosno postaviti još jednu, da kažem, teorijsku paradigmu ili alfabet proučavanja medija, komunikacija i uopšte mediologije. To je ova paradigma, odnosno ovaj polarni pogled koji nas na neki način usmjerava ka ove dve skupine, odnosno dve jako važne vrste ljudi koji koriste mrežne tehnologije danas, odnosno digitalno iskustvo. To je već ova tradicionalna podjela na pridošlice i na urođenike, koja je po meni vrlo važna iz sljedećeg razloga. Ova diversifikacija otvara temu koja se odnosi na očekivanja jednih i drugih. Digitalne pridošlice nemaju, da kažem, ono što imaju urođenici i obrnuto. Digitalne pridošlice imaju svoje tradicionalno ili, kako bih rekao, analogno iskustvo, pa se onda skloni da na osnovu tog analognog, ali direktnog iskustva koje imaju iz perioda pre digitalne ere, zasnivaju i određena očekivanja, ambicije, aspiracije, pa čak, ja bih rekao, estetske i estetičke principe i norme od svega onoga što može biti digitalno ili što dolazi iz digitalne sfere. Digitalni urođenici, odnosno one generacije koje su stasale i rođene u digitalno doba, nemaju tu vrstu iskustva i neće imati takvu vrstu situacije. Oni, njihovo iskustvo analogne tehnologije je posredovano, dakle oni su ga stekli putem predanja od roditelja ili starijih, da kažem, ljudi, ali oni neće imati istu vrstu, rekao bih, horizonta očekivanja koji imaju digitalne pridošlice. Sljedeći moment koji je po meni jako važan i na koji se treba osvrnuti jeste kako izgleda taj trenutni odnos čovjeka i umjetne inteligencije, odnosno kako izgleda ceo taj ekosistem koji je postavljen. I mi to ovako vrlo, vrlo smo skloni da kažemo, pa dobro, to je nekakav odnos čovjeka i mašine u kojoj čovjek nešto traži, mašina nešto pruža. Jeste, to je tačno tako, ali po meni je također jako važno, možda je malo idealistička moje stanovište, ali tu je čovjek ipak neko ko se pita. Pita se dva puta. Jedan put se pita kada puni taj, kako bi rekao, tu bazu podataka, ogromnu jednu svjetsku, recimo sada i najveću svjetsku bazu podataka, odnosno bazu baza podataka, i to je ta njegova, da kažem, prvobitna, odnosno prva uloga, gdje se on na neki način pita šta će biti ubačeno. To se dešava naravno na nivou kolektivnom, svako od nas daje doprinos tome, ali na nivou kulture, civilizacije i savremenog cijelog društva mi u stvari punimo taj ocean znanja, ja bih ga tako, ili ocean svih oceana znanja. Također, druga vrsta korelacije je čovjekova izrada prompta, odnosno samo slanje upita umjetnoj inteligenciji da ona nešto odgovori ili da nam nešto pruži, kreira ili da. Također i tu je jako bitan čovjek. Još uvijek ima ulogu koja je ključna i koja je jako važna, od koje sve zavisi. A to je kvalitet upita, kvalitet prompta kakav će čovjek pred mašinom dati i kakav će od tog računalnog stroja uspjeti da izvuče. U tom smislu čovjek također ostaje ispred stroja i on je na neki način u superiornijoj, odnosno odlučnijoj poziciji. To je jako važno za razumevanje humanističkih ključeva korišćenja umjetne inteligencije. E sad, dometi
umjetne inteligencije u humanističkim i stvaralačkim profesijama ili poljima. To je također jako važno zato što nekako se kompletne informacijono-komunikacijske nauke, prakse svodile su se nekako na ideju o tome da se to primjenjuje negdje samo tamo u nekim prirodnim, matematičkim, tehničkim poljima, strukama itd. Ne, mi smo svjedoci od pojave interneta pa i od da kaže sami početak, kada je primjena u društvenim, odnosno humanističkim djelatnostima i naukama izuzetno velika. Mediji i komunikacije, već svi smo svjesni koliko danas ne mogu da se zamisle, ne samo na nivou softvera za vizualizaciju, grafiku ili nekakve tehničke aspekte, već i na nivou traganja za idejama, pisanja teksta, korigovanja, uređivanja, estetizacije narativa kako tekstualnog, tako i vizualnog. U tom smislu multimedijalne tvorevine su neke osnovne kategorije koje su jako važne u korišćenju umjetne inteligencije i tu treba ukazati da mi imamo jednu vrlo slojevitu strukturu korištenja umjetne inteligencije kad su u pitanju sva stvaralačka polja u društvenim, odnosno humanističkim naukama. Ono što mislim da je ovdje sad za ovaj moj rad jako važno, čim sam se ja u stvari najviše želio baviti, to je kako mediji u cijeloj toj novoj stvarnosti mogu da izvuku neku korist i mogu da prođu na jedan humanistički i pozitivan način i da sve bude kako valja. Ja namjerno insistiram na tom terminu humanistički jer mislim da je on jako važan jer su mediji možda jedna od posljednjih formacija historijski iz kojih se može još uvijek djelovati, još uvijek raditi da bi čovjek sačuvao ono svoje mjesto na ovoj planeti onako kako mu je, što bi rekli, od davnina i namijenjeno. Proces traganja za informacijama, činjenicama, kreiranje žanrovskih sadržaja, uređivanje, emitiranje svih medijskih sadržaja, mi prosto danas ne možemo zamisliti bez moćnih računara i softvera. E sad, kakve to veze ima sa umjetnom inteligencijom? Iz tih okruženja, odnosno ekosustava, mi možemo da prođemo u područje umjetne inteligencije i da otpočnemo proces traganja za dobrim informacijama, zatim da provjeravamo činjenice, da pišemo, odnosno generiramo tekst i da isto tako stvaramo ilustrativne sadržaje bez obzira da li je reč o grafiku, o fotografiji ili video. To je nešto što je osnova korištenja, odnosno za to nam najviše treba u medijskoj produkciji. Ovdje bih dodao da se također umjetna inteligencija može koristiti i u menadžmentu i u samom upravljanju, čak i u strateškom planiranju za vođenje medijskih biznisa. Ali ja ću se zadržati na onome što se negdje referira otprilike na medijsku produkciju, od čega novinari i urednici imaju najviše koristi danas. Ono što smatram da su najveće šanse, ali ujedno izazovi u korištenju umjetne inteligencije u medijskoj produkciji, bez obzira da li je reč o štampanim medijima, da li je reč o radiju kao mediju, televiziji ili internetom posredovanih medija i društvenih mreža, mi ćemo uvijek tražiti pomoć od umjetne inteligencije da bismo stvorili dobar sadržaj, odnosno da bismo stvorili dobar tekst, dakle tekstualni narativ i da bismo stvorili ostale vrste vizualnih narativa pod kojima prije svega podrazumijevamo ilustraciju, grafik, fotografiju ili video, čak i audio sadržaj. U celoj ovoj praksi do sada se umjetna inteligencija pokazala kao vrlo dobar copywriter ili storyteller, ali još uvijek nije ni odličan. Zato što ima jako mnogo mana, bar u nekoj praksi koju sam ja proučavao i u kojoj sam se susretao sa mnogo kolega. I tu je također važno reći da to još uvijek jako mnogo zavisi od čovjeka, jer je čovjek ponajprije ta strana koja zahtjeva određeni sadržaj, a putem upita ili prompta taj sadržaj dobija ili isporučuje mu ga umjetna inteligencija. U sljedećoj fazi prikupljanja, da kažem, građe informativne, prestoje provjera činjenica i ono što je možda najvažnije kad je umjetna inteligencija u pitanju i njeni produkti, jezičko, stilsko uređivanje teksta od kojeg je, da kažem, zavisi ne samo krajnji rezultat, nego kome je čak posvećen ceo proces pisanja teksta. U tom smislu mislim da je umjetna inteligencija, bar na našim ovim jezičkim prostorima, koji su planetarno gledano izuzetno mali, još uvijek siromašna i nije dobro razvijena, te otuda kada dobijamo generirane tekstove, ti tekstovi su najtanji i najslabiji upravo u jezičko-stilskoj ravni, odnosno u toj domeni gdje mi treba da dobijemo jednu vrstu teksta koji je u jednom
pristojnom ili poželjnom stilu napravljen kako bi što bolje legao, da tako kažem, o tematici o kojoj se piše, odnosno stilu tog medija za koji se piše. Priprema ilustrativnih formi, grafik, foto, video i slično odvija se po tom istom principu, ali je to nešto malo lakše zato što tu su jednostavniji, da kažem, rezultati i tu je mnogo je lakše tražiti pomoć umjetne inteligencije za izradu fotografije nego za izradu teksta. Ali u svakom slučaju umjetna inteligencija još uvijek nije toliko dovoljna sebi i jaka, toliko da može da generira dobar sadržaj kakav još uvijek može napraviti samo živ čovjek. Ono što se do čega nužno dolazimo jesu i ograničenja. Ta ograničenja stupaju na snagu onog trenutka kad vidimo da nešto nije urađeno baš onako kao što smo zahtijevali ili mislili da treba. I ona se negdje, po mom mišljenju, mogu objasniti prije svega jednom konstrukcijom koju je dao Lev Manović u svom jeziku Novi medija, kad je rekao vrlo interesantno jedno zapažanje, a to je da se baza podataka i narativ kao dva, da kažem, ključna kulturna oblika međusobno sučeljavaju i da baza podataka i narativ, oni se u stvari nadmeću za istu teritoriju i svaki za sebe zahtjeva isključivo pravo unošenja smisla u svijet. E sad, tu negdje dolazimo do ovoga kako i zašto i gdje se u stvari najviše taj odnos čovjeka i stroja u kontekstu stvaranja sadržaja od strane stroja, odnosno od strane umjetne inteligencije, razlabavljuje i postaje problematičan, nedovoljan, nedovoljno informativan, nedovoljno estetizovan, nedovoljno stilizovan. Upravo je tu taj, da kažem, sukob prompta i baze podataka do koje će on doći, te artikulacije tog, da kažem, informacijskog konstrukta koji će biti napravljen i koji će ka nama biti okrenut. U tom smislu ova Manovićeva konstrukcija po meni, odnosno njegov stav i definicija je vrlo interesantan i treba ga imati onako negdje na umu sve vrijeme dok razmišljamo o tome kako veštačka, odnosno umjetna inteligencija stvara svoje produkte. Medijska produkcija i novinarstvo najviše tragaju za događajima ili fenomenima, pa i činjenicama koje referiraju, odnosno odnose se na dati događaje. Ali samo one baze podataka i znanja koje već sadrže podatke o tome mogu nam dati nekakav odgovor, dok neki novi događaji koji još u te baze nisu dospjeli, neće biti dostupni. I to je ključno, jedno ključno ograničenje. Dakle, ne može nam umjetna inteligencija isporučiti sadržaj ako za njega nema građu i ako za njega nema naravno i način kako će da isprede tu građu. Događaji i fenomeni koji još uvijek nisu pohranjeni ne postoje za umjetnu inteligenciju jer su van njenog dosega. Ova dva ključna ograničenja po meni su, ako tome dodam i one stilske od malo prije, nešto što je jako važno i nešto gdje vidimo prostor i mogućnosti da se i dalje čovjek zadrži kao onaj koji će da dopunjava i samim tim stvara jedan kolaboracioni odnos između sebe i stroja, odnosno umjetne inteligencije i tako obezbeđuje svoju budućnost i zadržava inicijativu u tome ko pravi i agendu, odnosno dnevni red, ko odlučuje šta je važno za javnost i ko odlučuje na kraju krajeva kakva će poruka biti i kako će se generirati sadržaj koji želimo da plasiramo s pomoć umjetne inteligencije. Ograničenja se mogu naći i u narativu. Glavno se tu i nalaze. Ono su, po mom mišljenju, odnose najviše na postupak traganja za informacijama, koji je i dalje nesavršen jer informacije se mogu naći samo u postojećim bazama. Postupak traganja nema precizni i osjetljive mehanizme za provjeru vjerodostojnosti. Znači, šta će nam umjetna inteligencija i sustav dati? To mi na to ne možemo da utječemo, naprotiv, ostaje na to provjeravamo drugim metodama i načinom. Traganje se uglavnom zasniva na kvalitetu prompta koji također čovjek mora uraditi. Dakle, tu nema mašina svoj doseg, već je čovjek itekako važan i bitno je ovo zbog toga da zadržavamo i stvaramo nova radna mjesta. Jezična struktura, morfostilistika i cijela ta estetika narativa, malo čas sam o tome govorio, je daleko od one koju mora imati savremeni narativ u tekstu. Novine, štampa, radio, televizija traže da se čovjeku obraća čovjek. Mi stepen intervencije umjetne inteligencije moramo na neki način odrediti posle stilizacije ili posle neke vrste
davanja humanističkih obeležja tom narativu koji umjetna inteligencija pruži. Dakle, moramo imati, ja sam ovdje stavio pod upitnikom, empatiju u narativu, kako, koliko, kakvu, ali nešto mora biti da se tu vidi da je tu čovjek taj koji priča, a ne stroj. Sa strojem svako može pričati. I ja bih ovdje samo onako najavio, nisam se bavio dalje ovim, proces semioze, dakle onako kako ga je Desmond Morris vidio, je ovdje vrlo upitan kod onoga kad nam tekst isporuči ili sadržaj isporuči umjetne inteligencije. Dakle, da li je odnos između znaka i označenog, odnosno oznake i označenog onakav kakav bi trebao biti da bi semioza bila vrlo uspješno uspostavljena, to je vrlo, vrlo upitno i o tome treba posebno voditi računa. Ograničenja u etičkoj ravni su najviše vezana za, po mom mišljenju, autorska prava, čije je pravo, odnosno ko polaže pravo na ono što umjetna inteligencija stvori i kako potpisujemo. Koji stepen teksta mora napisati, odnosno koliko teksta može biti autorstvo stroja, koliko čovjeka i kako ćemo to potpisati, ostaje da se to tek reguliše. Iako je ja mislim prije jedno mjesec dana je Europska unija najavila neku regulativu u tom pravcu. Istodobno sa utvrđivanjem, dakle, oblika autorstva mora se utvrditi i odgovornost za vjerodostojnost i etičnost sadržaja. To je nešto što je vrlo važno da bi narativ imao svoju, da kažem, jednu humanističku i na kraju krajeva etičnu dozu i notu. Sama regulacija također u domenu etike zahtjeva od nas da budemo otvoreni za svaki novi proizvod, alat i mogućnost koji donese umjetna inteligencija, ali da moramo da imamo istodobni konstruktivni oprez, ja bih ga tako nazvao, koji će pomoći da se te nove inovacije saobraze našim potrebama, a da mi imamo toga najviše koristi, a i da tehnologija ne trpi. Povećanje nivoa kompetentnosti medijskih djelatnika, odnosno komunikatora, kroz stalnu edukaciju. Također, zasnivanje mehanizama samoregulacije pre nego što se države ili strukovna udruženja nakane da oni nešto reguliraju. Redakcijski kodeksi, okviri, prakse, strukovne asocijacije donose svoje kodekse. Zatim, neka vrsta poticanja lične odgovornosti medijskih djelatnika. Ne moramo čekati da nam strukovne asocijacije, međunarodne federacije, novinara ili društva donesu regule, možemo ih mi donositi ako vidimo da su u najboljem interesu nas kao profesije, čovjeka, kao humanog bića. Permanentno obrazovanje publike također za prijem, očitavanje, tumačenje narativa umjetne inteligencije je također bitno za, da kažem, ono što rade mediji, jer se i oni time moraju baviti i to smatram dijelom samoregulacije. Nije izravno, ali je samoregulacija. I nova medijska pismenost napokon osposobljava i edukuje publiku da bolje očitava i da bolje koristi produkte umjetne inteligencije. Tu prije svega mislim da inovirane kurikulume u institucionalnom i van institucionalnom obrazovanju, odnosno obrazovnom procesu, mora se bolje i više informacijske znanosti učiti, moraju se funkcionalizovati znanja iz oblasti računarskih i softverskih tehnologija, posebno znanje i vještine u upravljanju umjetnom inteligencijom. Dakle, mislim da će to pred osnovnim, srednjim i visokim obrazovanjem u narednim godinama morati postati ključni, hitno sprovodljiv zadatak. Ulaganja sa strane medijskih kompanija u izgradnju sopstvene medijski obrazovane publike mora biti da bi se medijska pismenost poticala i na tom nivou i sa te stvari. I na kraju, autoodgovornost društvenih struktura, prije svega politike, religije, porodice i pojedinca. Dakle, svi smo ovdje pred jednim zadatkom koji je itekako važan i mora se pažljivo odraditi. Obrazovanje novinara i medijskih djelatnika za novu medijsku produkciju. Utvrditi postojeće, odnosno još više ih razraditi postojeće i sticati nova znanja i vještine novinara kroz permanentno obrazovanje. Dakle, mora se bivati u toku sa inovacijama i tu nema spora. Pojačati kompetencije u informacijskim tehnologijama, posebno programiranje i adaptacije na nove uslove koje traži od nas umjetna inteligencija. I ono što opet mislim da je jako važno, pojačati lingvističke, jezičke, estetičke kompetencije za efikasnije upravljanje sustavima. To će biti jako važno. Da nova lingvistika će morati da se razvije i tu će medijski djelatnici morati da idu u susret tome. Tako da dođemo do određene projekcije i procjena, moramo sve ovo savladati, ali kao u svakoj tehnološkoj revoluciji do sada, ne smijemo mi biti tu uplašeni, niti praviti neku mitologiju od svega toga. Mi moramo da imamo valjan i stabilan
da kažem, na realnosti utemeljen način primjene kako bismo ostvarili kritičku potrošnju svake novotarije unutar celog ovog korpusa, ja bih rekao, pitanja i rezultata koje nam donosi umjetna inteligencija. Svijest i svijet radne snage izgrađivati u pravcu osvajanja novih kompetencija za humanističku proizvodnju, opet humanističku, u kojoj čovjek ostaje nezamjenjiv faktor. Neka radna mjesta će se gasiti, ali mnoga druga će se otvarati. Posla neće nestati, posla će biti, ali mu se nova svijest radničke klase i radne snage mora prilagoditi. Tako je bilo u svim tehnološkim revolucijama, tako će biti i u ovoj, u onoj mjeri u kojoj ovo jeste tehnološka revolucija, a jest, čini mi se, i definitivno. I tu ćemo morati poštovati i osavremljavati, kao što malo čas rekao, naše etičke nazore, principe i standarde, opet da bismo sačuvali ljudskost, a da bi mašine bile mašine, da ne bi došlo do onoga da dobar sluga postane zao gospodar. I naravno, stalno i stalno učenje, čini mi se više nego ikada, bit će važno u narednim godinama. Ja ovu moje izlaganje završavam svojim malim srcem, upravo sa pozivanjem na onu humanističku dimenziju. Dakle, hvala vam za pažnju, nadam se da sam uspio da vam malo samo probudim neke pravce i koridore razmišljanja. Zahvalan sam za svaku sugestiju, kritiku, ideju koju biste mi mogli i volio bi da je i dobijem i da na njoj eventualno dopunim i usavršim ovaj rad. Hvala vam najljepše. Profesoru, hvala na sjajnom izlaganju. Ovime smo došli do završetka drugog dana konferencije, te se još jednom zahvaljujemo svim našim izlagačima.